dijete zaposli u državnom sektoru, u državnom poduzeću. Zašto ljudi bježe od zapošljavanja kod privatnika? Kako je kod vas atmosfera? Kakve su plaće? Kako je prosjek plaće u Atlantiku? Mislim da danas smo previše mistificirali i naglašavali problem poduzetničke klime. Koliko je teško danas biti poduzetnik u Hrvatskoj. Jednako je teško danas biti inženjer, učitelj, umjetnik ili znanstvenik u Hrvatskoj, zaposlenik, radnik kao i poduzetnik. Ukupno okruženje nije kvalitetno i odnosi u društvu nisu zdravi i zbog toga ne bih rekao da je nešto posebno teško biti poduzetnik. Osim toga poduzetnika je jako malo. Mi volimo na danu poduzetnika u okviru Hrvatske udruge poslodavaca izjednačavati poduzetnike i poslodavce, iako mislim da tu postoji fina razlika. S druge strane i država kao najveći poslodavac je samo po toj logici poduzetnik, ali tu vaše pitanje ne ide. Osobno ne vidim nikakav izazov da bi građani stigmatizirali zapošljavanje u privatnom sektoru, jer na sve natječaje koje ne samo u Atlantic Group nego i kod uvaženih kolega vidim da se javljaju više stotina zainteresiranih za radna mjesta, tako da taj neki stav da ljudi ne žele raditi u privatnom sektoru ili kod privatnih poduzetnika mislim da ne stoji. Mislim da su ovih 20 godina tržišne ekonomije vrlo jasno iskristaliziralo koje to kompanije, koji poslodavci, koji poduzetnici su primamljivi za građane, a s druge strane danas je takva kriza i toliko visoki stupanj nezaposlenih, tako da ljudi više nisu ni u mogućnosti birati i veselila me neka druga konjunktura kad bi stvarno mladi čovjek mogao puno toga izabrati. Europska unija Europska unija donosi veliku priliku, a s druge strane i veliki izazov da će biti slobodan protok građana i mogućnost da naši najkvalitetniji mladi ljudi potraže sreću i perspektivu i van granica ove zemlje i to je ono što bi trebalo brinuti prije svega onih koji upravljaju sa zemljom, znači vladu. Gospodine Čačiću, evo čuli smo gospodina Tedeskija, kaže da ljudi ne biraju posao, da je tako puno nezaposlenih. Bilo je do prije 2 mjeseca oko 340.000, sada je današnji podatak je 313.000, sezonsko zapošljavanje je hvala Bogu krenulo. Što vi konkretno to mislite, gdje će ta brojka stati i koje konkretno projekte u ovom trenutku vlada pokreće da bi se smanjila nezaposlenost? Bilo je 343, sad je 313. Kao što nismo bili zaslužni za tih 343, nismo ni za ovih 313. Kao što ni na kakav način nismo utjecali na stanje na naftnom tržištu, kad ste nas vi i slični prozivali jer cijene rastu, kad su sindikati pozivali da zaustavimo cijene, to je slično sa Reutersom bilo nekad na isti način, ali vi se ne sjećate. Sjećam. Evo vidite, to je ta ista priča. Tako kao što ni na kakav način nismo utjecali na rast cijena nafte na svjetskom tržištu, niti ne utječemo sad kad padaju i nastavit će padati sljedećih mjesec, dva. Dakle, moramo znati šta je šta, o čemu uopće razgovaramo. Ne treba ništa mitificirati, treba jasno reći istine i ako je to moguće, onda bez podmetanja, ako bi se ikako dalo. Dakle, da, vlada poduzima puno toga, ništa se neće desiti preko noći, to smo potpuno jasno rekli u samoj kampanji. Naravno da bez obzira što smo to rekli, to mnogi ljudi i kad su čuli, nisu čuli. Naravno da ljudi žele da se stvari dese, brzo, odmah, sad, da bude bolje. Naravno da je priča o radikalnim rezovima, bolnim reformama, potrebi da se napravi nešto, uvijek priča na tuđoj koži, a ne na vlastitoj. To sve znamo, ne? Ono što je ključno je da smo počeli čistiti nagomilane ladice nedonešenih odluka. To je najveći problem sa kojim se suočila ova vlada
imali smo 6 godina donošenja odluka zbog kojih su mnogi iz prošle vlade danas na sudu i 2 godine nedonošenja odluka zbog čega je zemlja u kolapsu. Ne znam šta je gore, teško mi je reći šta je gore od toga, ali to je problem. Izvršna vlast koja ne donosi odluke je opasnija od koruptivne izvršne vlasti, iskreno rečeno, za privredu. Počeli smo donositi odluke, radit ćemo puno grešaka, ali stvari su potpuno jasne. Šta je bila osnovna odluka? Tu su me vani sad pitali. Osnovna odluka je bila da u okviru istog poreznog opterećenja teret sa onih koji zarađuju da bi svi zajedno mogli živjeti prebacimo na nas sve zajedno. To je taj odnos PDV, doprinos za zdravstvo i ova neka vode, šume, renta i tako dalje. To je ta osnovna, jednostavna konstrukcija. Nismo ih mislili mi, Njemci su napravili, i Francuzi, i Slovenci, svi pri zdravoj pameti su to učinili. Ne? Dakle, dali smo malo daha ljudima koji ovdje sjede i malo šanse ljudima koji ovdje sjede da zaposle dio Hrvatske, to je odgovor na vaše pitanje, a sve to skupa mi kao građani plaćamo. Naravno da taj viši PDV koji je porez na potrošnju utječe i na smanjenu potrošnju jednog dijela svih koji ovdje sjede sigurno, ali licemjerno je, mislim da bi bilo sramotno da poduzetnički sektor proziva vladu zbog PDV-a, jer taj PDV je njima vraćen da bi gospodarstvo bolje disalo. To je suština. A sad ovo dalje su sve finese. Ovo je osnovni princip. Naravno na to se onda nadodaje oslobođenje od poreza na dobit koja je zadržana, na to se nadodaje činjenica recimo da je plinski sektor skočio sa prosječno 22% za cijelu Hrvatsku. Zašto je skočio? Jednostavno zato što ako tjeramo ispod tržišnih cijena one koji taj plin kupuju i distribuiraju, sve to ćemo platiti kroz budžet, dakle platit će svi građani Hrvatske. A ako se cijena dovede do razine tržišne cijene, platit će naravno oni koji se koriste, a u toj strukturi, kao što znate, napravljena je ta bitna diferencija da je privreda zadržala cijenu, pa čak i djelomično i smanjila, a građani su nešto povisili cijenu. Zašto? Čim smo se vodili ponovno, vodili smo se osnovnom logikom da privreda bude konkurentna odnosno na okruženje u kojem funkcionira ovaj europski prostor. To je isto napravljeno i na struji. Isto tako. Ne? Ako imate situaciju da imate HEP sa 300 milijuna gubitka u prva 3 mjeseca, ako imate HEP koji će do kraja godine generirati milijardu gubitka, a od njega tražite da stvori pretpostavke da se ti gubici sutra ne dešavaju, dakle da proizvede ovdje struju kroz hidrocentrale, da proizvede ovdje struju kroz potencijal koji imamo na ugljenu, kao što je Plomin, ili pošto smo investirali u magistralne plinovode, da na tim plinovodima, kad smo već potrošili 3 milijarde kuna na njih, stavimo tu i tamo i nekakvu centralu koja će ovdje proizvoditi tu struju. Ako to sve očekujemo, onda je potpuno jasno šta je starije kokoš ili jaje. Jasno je da ne možemo očekivati, i naravno još trebamo trošiti restrukturiranje jer imamo 14.000 zaposlenih u tom, 13.000 zaposlenih u tom istom, 13.800 i nešto, ne? U tom istom HEP-u. Međutim, svih tih 14.000 zaposlenih je 16,8% ukupne cijene struje. 16,8. Kad bi ih sve otpustili, mi bi bili u gubitku, ne? Dakle, a restrukturiranje košta. Dakle, jasno je da moramo uspostaviti najprije sustav koji odgovara tržišno, koji čini HEP kreditno sposobnim, potentnim, koji može napraviti ulaganje u prijenos i distribuciju da bi nove proizvodnje mogle ući sutra i da bi mi bili tržišno konkurentni. Dakle, to su sve vezani sustavi, to su sve odgovori na vaše pitanje šta mi činimo da Hrvatska sutra ima šansu da zaposle ljude. To nisu stvari koje se dešavaju ovako, to samo mi u ovim prostorima. Stanimo sad tu, potpredsjedniče, da i ostale
Krenuli ćemo u raspravu. Gospodine Ergović, evo čuli smo da je, kaže gospodin Čačić, 2 godine nedonošenja odluka dramatičnije nego ono prethodno donošenje odluka. Što vi na to kažete? Jesu li se počele donositi odluke i ta poskupljenja, konkretno, dakle, struja, plin, voda, kako se oni održavaju na proizvodnju, kako se oni održavaju na konkurentnost gospodarstvenika, ljudi sjede tu u publici? Ja se slažem potpuno sa prvim potpredsjednikom, odluke su se počele donositi. Ono što se tiče energetike, htio bih reći ovdje da je to prvi put od socijalizma, da je ova naša vlada prekinula praksu da se socijalni mir plaća energijom. Znači, mi smo sad prvi put dobili odluke gdje će građani plaćati tržišne cijene, gdje se, zahvaljujući tome, omogućilo industriji da cijene energije su porasle za 2%, za velike potrošače 3,5% za manje, a da nije bilo ove intervencije, one bi morale znatno više poskupiti i naše bi gospodarstvo bilo nekonkurentno. Što je s vodom i plinom? Isto bi tako htio reći, kad je plin u pitanju, mi u Hrvatskoj imamo preko 30 različitih distributera u kojima se nakupilo puno različitih troškova nepoželjnih i zaposleno različitih ljudi po različitim kriterijima. Ova je vlada donijela odluku da je distribucija za industriju, znači za one manje potrošače, sa nekih 30 i nešto lipa smanjena na 8 lipa. To je znači nešto što smo mi ukazivali već godinama i ova je vlada to donijela. Ja im tu u ime Hrvatske udruge poslodavaca, posebno industrija naša koja koristi tu energiju, na tome zahvaljujem i mislim da su bili odlučni. Nije bilo lako u današnje vrijeme kad ljudi ostaju bez posla podići građanima cijelu energiju, a s druge strane zašto bi neko meni plaćao jeftino, zašto bi ja plaćao jeftino plin i mnogi koji tu sjede koji ga se mogu platiti doma tržištom. Gospodine Jelčiću, sindikati i vlada upozoravaju na velik broj poduzetnika koji izbjegavaju svoje obveze, koji ne plaćaju radnike, koji ne plaćaju poreze i doprinose. Najavljuju se oštre zakonske kazne zbog toga. Kako vi na to gledate? Vi ste konkretno u drvnoj industriji. Što se tamo može dogoditi? Evo, ja mogu reći da apsolutno podržavam nastojanje vlade da se uvede red, ne zbog Europske unije, nego zbog sebe. Dakle, mi moramo biti ravnopravni na tržišnoj utakmici, mora postojati odgovornost i mora postojati red. Odgovornost i osobnom imovinom? Odgovornost na svih razinama. Ja mislim da je to imperativ, da o tome nepotrebno potrošiti previše riječi. Apsolutno moramo urediti državu, državne financije i biti ravnopravni na tržištu. To je kratko. I kad smo već kod vaše branše, kad smo već kod drvne industrije, koja ima neke od najnižih plaća uz tekstilnu općenito u gospodarstvu, poteglo se pitanje kako će recimo te branše podnijeti eventualno povisivanje minimalca na 40% prosjeka plaće. Eno, kreću severa, vidim u drugom redu, ove godine mi nisu dali bežični mikrofon, pa ne mogu do njega, ali evo, pitam vas, kako ćete na to reagirati? Naš prijedlog bi bio, dakle, iz sektora koji su radno intenzivne, koji su izvozno orijentirane, prije svega misli tu na tekstilnu industriju, na drvnu industriju i tako dalje, da se zadrži zapravo ovaj model koji je bio do sad. Stepenasti nivo maksimalno minimalne bruto plaće. Znamo da je konkurencija sa Dalekog istoka snažno prisutna u tim proizvodima, da je cijena rada u Dalekom istoku, dakle Kina, Indija, Indonezija, Malezija i tako dalje, koji dolazi puno tekstila, puno namještaja i tako dalje, i da bi zadržali zapravo pojedina radna mjesta, da tvrtke koje teško će moći podnijeti povećanje minimalne bruto plaće na 3040 kuna, kako se ne bi gasila radna mjesta, kako bi se zadržale proizvodnje, držimo da se, evo, prijedlog je da se ide na taj način reguliranje minimalne bruto plaće, kao što to bilo i do sada. Ali postupno, naravno, usklađivanje kroz nekakve vremenski period. Gospođo Deranja, vi vodite pulski Tekno Mont, proizvodite dijelove za brodove, proizvodite solarne ćelije, razne konstrukcije. Koliko vas činovničko, birokratsko svrstavanje koči u razvoju? Evo, konkretno vas svrstavaju, dakle, u brodograđevnu djelatnost i što to automatski znači? Evo, mogu na konkretnom primjerku. Mi smo imali krasne projekte koje smo htjeli ići na natječaj da povučemo bespovratna sredstva jer smo se našli u prerađivačkoj industriji. Međutim, kako smo prikupljali dokumentaciju za taj projekat, odnosio se na proizvodnju čeličnih konstrukcija koje nemaju veze sa brodogradnjom. U tekstu natječaja smo
shvatili da ne možemo ići na natječaj jer smo u osnovnoj djelatnosti brodogradnja. Iako je ovaj projekt namijenjen proizvodnji čeličnih konstrukcija, znači nema veze sa brodogradnjom. Determinira nas osnovna djelatnost. Mi smo srednja brodogradnja, da bi opstali na tržištu, nemamo stimulacije, nemamo poticaje, znači bavimo se i drugim djelatnostima kako bi ostali na tržištu, od čeličnih konstrukcija solarnih kolektora. Onda nas je determinirano da smo malo brodogradnja, dužina navoza. Danas je smiješno da dužina navoza determinira brodogradilište jer mi radimo i duži i širi brod od našeg navoza do 50 metara. Znači mi smo po toj statistici mala brodogradnja. Kad idemo gledati što možemo povući od sredstava u maloj brodogradnji, ne možemo ništa jer radimo brodove preko 100 BRT-a težine. Svi oni sa manje od 100 BRT-a smatraju se malom brodogradnjom i mogu povući sredstva, mi ne možemo ništa jer radimo preko 100 BRT-a. A onda smo se našli u pravilniku o inovacijama u brodogradnji. Vidjeli smo da tu spadamo, međutim i tu postoji kvaka, ne spadamo, jer je pravilnik rađen za veliku brodogradnju. Tumačila nam je prethodna vlada da je usklađen sa Europskom unijom. Nije točno da je usklađen, mi smo nabavili taj pravilnik da bi bio primijenjen samo na veliku brodogradnju, veliko ili ako hoćete debelo more, prevod je bio brodovi duge plovidbe. Znači, naši patrolni brodovi mogu odlično funkcionirati na tom debelom velikom moru, ali nisu normalno brodovi duge plovidbe koje radi velika brodogradnja. Tako de facto nas nema nigdje. A marina je druga priča i koncesija i to je druga tema, ali prvi potpredsjednik je upoznat za ovom, i mislim i u Ministarstvu gospodarstva da su toga svjesni. Mi ne pripadamo nigdje, ali s obzirom da imamo pravo se razvijati i modernizirati za konkretne projekte, ne govorim da ona klasična priča... Zato dobivaju potice, zato su u plusu. Za modernizaciju, da nije bitna jedna djelatnost, nego ako se baviš više djelatnosti, treba to valorizirati i treba tu staru metodologiju promijeniti. Evo, ja bi na to apeliram. Se mijenja to, gospodine Čačiću? Jel se mijenja ta metodologija birokracije? Da, se mijenja. Ja sam bio u Tehnomontu prije izbora, 20 dana, sve ove nevjerojatne činjenice su mi iznesene, zaista nevjerojatne, plus toga što je plaća koncesiju jedno 3 puta više nego ACI, ne? 14 puta više. 14 puta više nego ACI, ne? Za istu stvar, ne? Na pomorsko dobro, ne? Međutim, kao što sam rekao, ne? Zato jer ne primaju poticaje i subvencije, zato su posljedni, ne? Što ne znači da ne treba ovo sve promijeniti, o čemu je ovdje riječi, to su sve apsolutno nelogične i ekonomski Možda mi ipak dečki donese jedan bežični mikrofon ako imaju negdje neki backup pa da imamo prilike i za pitanje iz publike. Mislim da će i biti. Za vas, profesorice Singer, učimo li mi mlade ljude u Hrvatskoj poduzetništvu? Vidimo kako bježe od poduzetništva, vidimo kakva je percepcija poduzetnika, dakle lovci u mutnom, uglavnom, a barem ako su prema mojim statistikama. Kako promijeniti taj stav? Znam da je svojedobno postavila inicijativa da se i u osnovne i u srednje škole uvede predmet poduzetništva, da djeca preko interneta mogu otvoriti svoju tvrtku, fiktivnu ili stvarnu, jednog dana mogu osmisliti čime će se baviti, jednog dana neka ih 2-3% nastavi tim putem, stvari će se početi bitno mijenjati. Dobro, možda je baš dobro što je ovaj primjer sad bio iznešen i vaš komentar. Ovo je uži smisao poduzetništva koje obično, i sad kako ste postavili pitanje, kako se obično u javnosti smatra. To ne znači uvijek pokretanje poslovnog pothvata. To ne znači pokretanje novog poduzeća. To po definiciji znači biti proaktivan, biti inovativan i preuzimati odgovornost za odlučivanje. Što znači da ovakav slučaj bi trebao u državnoj upravi, u administraciji, u vladi, u ministarstvima, neko ko je poduzetan, znati uočiti problem i rješavati problem. Htjela bih vam samo reći šta je, na primjer, u najnovijem dokumentu Irske, šta piše s obzirom na preporuke kako da privuku strana ulaganja. Da je njihova najveća prednost što imaju educirane ljude za suočavanje sa kompleksnim situacijama
i donošenje brzih odluka. To niti u jednom našem dokumentu koji je vezan za obrazovanje mi ne vidimo da tako definiramo kompetencije. U Americi Robert Reich je bio ministar rada u Clintonovoj vladi. On je identificirao da je za Ameriku za 21. stoljeće da su 3 kompetencije bitne. Identificiranje problema, rješavanje problema i razmjena ideja. I na temelju toga se onda definira i obrazovni sistem i tako dalje. Kod nas mislim da to nedostaje. Mislim da nedostaje uopće takva rasprava unutar obrazovnog sistema, a kao što je gospodin Čačić rekao, sve je međusobno povezano. Ne može Ministarstvo znanosti i obrazovanja ili sveučilišta donositi obrazovne programe bez konzultacije sa poslovnim sektorom, sa civilnim sektorom, da se vide koje kompetencije trebaju. Ali to je upravo proaktivnost, ne čekati da netko drugi riješi problem. Svako iz svoje pozicije može doprinijeti rješavanju problema. Što vi to kažete, gospodine Tedeschi? Sjećam se izjave ministra graditeljstva, kaže ko mi dođe s 2 milijuna eura, dobit će svog čovjeka da ga vodi kroz tu šumu propisa i papirologiju, baš moraju biti 2 milijuna eura ili se to može riješiti na taj način da bilo tko želi investirati, tko želi ulagati, da jednostavno nađe neke smjernice, neki put i da to sve ide jednostavnije i lakše. Krenimo od ovih banalnih stvari, građevinske, lokacijske dozvole. Samo rekao osvijestiti termin poduzetništvo šire u društvu, da ne treba to nužno povezivati sa start-upima, tim prije je sigurno da je vitalitet jedne ekonomije snaga malog i srednjeg poduzetništva, ali evo, svi znate firmu koju vodim i često puta treba razgovarati sa suradnicima i sa zaposlenicima koji očekuju da će nova ideja biti iznjedrena negdje iz vrha. I neovisno što se radi o privatnoj firmi, o privatnom kapitalu, ideja i poduzetnost nije nešto što je imanentno pojedincu. On treba ga razvijati kroz strukturu, da je to u kompaniji, da je to u javnom sektoru. Zato mislim da je to jako bitno da se u startu tako radi sa mladim ljudima. Još jedna stvar od prije, samo pa ćemo se vratiti na ovo vaše pitanje. Jedna od najčešćih odluka ljudi u poslu, u bilo kojoj djelatnosti je da se ne donese odluka. U trenutku kad ste donijeli odluku da nećete donijeti odluku, vi ste donijeli odluku da u tom trenutku ne radite ništa. Znači, ko vas došli na raskrižje, možete ravno, možete lijevo, možete desno, možete ostati stajati. Može se osnovati komisija, to je... Ne, ali stvar da se odgodi donošenje odluke je isto odluka. Ona nekad može biti i vrlo mudra odluka, a najčešće nije. I ovu tragediju koju smo mi imali u našem društvu, da se više godine nije donosila odluka o čitavom nizu neuralgičnih točaka, danas nam je došlo debelo na naplatu. A ovo što se tiče o pitanju od 2 milijuna eura i vođenje kroz šumu propisa, smatram da je jedna od prethodnih vlada imala jedan vrlo dobar projekt koji nažalost bio iskorišten isključivo u PR smislu, a nije se ušlo u njegovu suštinu, odnosno nije u konačnici implementiran. To je bio HITRORez, gdje su se stvarno na organizirani način stručni ljudi susreli i suočili čitav niz kontradiktornih mjera, pravilnika, zakona i nepotrebnih, i sad je to trebalo ići u realizaciju. No, kad je projekt poslužio u PR svrhu, neko ga je stavio u ladicu, vjerovatno nekome nije ni odgovaralo da se u to krene. Današnja situacija u Hrvatsku destimulira investitore, kako domaće, tako i inozemne, jer je izuzetno komplicirana i ono što je pokazao Velimir Šonje, mislim da je najbolja ilustracija da se možemo sa čvrstim podacima usporediti, znači benchmarkirati sa zemljama za koje smatramo da smo ispred njih i sa najrazvijenijima. Po vrlo jasnim parametrima. I takav jedan sustav ne samo u javno-privatnom dijalogu, nego u mjerenju uspješnosti ministara, odnosno dužnosnika i ljudi koji rade u državnoj administraciji kao lokalnoj samoupravi, bi trebao biti standard. Jer ako će se isključivo mjeriti uspješnost pojedine vlade svake 4 godine na izborima,
onda mi u javnom sektoru nećemo imati ono za što mislim da se razvijeni dio privatnog sektora zalaže, a to je usporedba sa najkvalitetnijima i mjerenje prolaznih vremena uspješnosti pojedinih zadataka. Tu je otvorena još jedna tema, još jedno pitanje o kojem je svojedobno gospodin Mudrinić govorio, jer ga ovdje u prvom redu, a to je pitanje strategije, dugoročne strategije za 10, 20, 30 godina, ono što stane na jedan list papira i što u principu bi trebala pratiti svaka vlada, bez obzira na horizont očekivanja od 4 godine. Gospodine Čačiću, što biste vi konkretno stavili na taj papir, koji su ti prioriteti? Ono što je očito da je naša najveća rezerva je razina zdrave pameti koja nije pretvorena u vještine i znanja. Drugim rečima, mi nismo ni gluplji ni pametniji od bilo koje druge nacije ili kao pojedinice od bilo kojeg drugog čovjeka na svijetu, ali smo u odnosu na razvijene zemlje bitno manje obrazovani. To je ključ naših potencijala. Naravno da je to opet međukorisno, naravno da to traži i funkcionirajuću pravnu državu, institucije, naravno da to traži obavezno srednje školstvo, naravno da to traži ulaganje u jednosmjensku nastavu, naravno da to traži definiranje koje su to struke, naravno, ali naša najveća rezerva koju Hrvatska danas ima, osnovno to, ako je neko čitao svojevremeno autobiografiju Clintona, recimo, to je jedna nit, od njega to je bila jedna od osnovnih njegovih političkih, to je osnovni politički moto od Arkansasa pa dalje, ne? Uloži u vlastite glave, ne? I to mislim da je najvažnije za ovu zemlju, pri čemu još imamo sve ono što imamo, a to je fenomenalnu, zaista fenomenalnu geostratešku poziciju, ljepotu koja je bez nekakve patetike, nacionalnog sumnjivog ponosa, nego jednostavno kao činjenicu koja je objektivno u samoj špici prirodnih ljepota svijeta. To se da valorizirati sasvim konkretno. I tu fenomenalnu rezervu vode koja nas svrstava u jadransku i svjetsku špicu sa karakteristikama upravo tih kraških voda. Dakle, imamo ogromne potencijale da budemo izvrsno obrazovana zemlja, da budemo nadprosječno, nadprosječno obrazovana zemlja, da budemo zemlja na fantastičnoj lokaciji, zemlja zdrave hrane, zdravog života, zdrave vode i jedna mala, lako upravljiva zemlja. Kad pogledate 10 najuspješnijih zemalja na svijetu, 8 per capita su zemlje do 5 milijuna stanovnika, što nije baš sasvim slučajno. Mislim, malo slučajnosti na svijetu ima. Sve što te obrazovne strukture iz ovog istraživanja koje smo vidjeli ne tako davno je bilo u stvari šokantan podatak da je 7% ljudi nije završilo osnovnu školu na tom uzorku koji je rađen, što dovoljno govori o tome gdje smo i što smo. 20% je nepismeni, jer kriterij nepismenosti je završena osnovna škola, imali smo 7+13. A u tom obrazovanju ova promjena odnosa prema poduzetništvu i promjena prema razini i spremnosti ukupno kao nacije za preuzimanje rizika je jedna od ključnih stvari, jer u politici, naravno, kao što svi znate, u zadnjih 20 godina je to dokazano, možete prodavati maglu dosta dugo, nekažnjeno. Međutim, u biznisu ili u tenisu, recimo, ne, vi se možete odlučiti na nepreuzimanje rizika, jer preuzimanje rizika u politici, preuzimanje rizika često može dovesti do toga da vas ubiju ili da umrete, ne, ili da dobite debele batine, ne. Ali nepreuzimanje rizika znači da ste već umrli, ako govorimo o biznisu. Vi u biznisu morate preuzimati rizik. Sad to isto moramo implementirati kao način mišljenja u cijelo društvo, ne samo u biznis, a to se stvara, taj odgoj se, to su godine, to su generacije poduzetničkog mentaliteta. Govoriti o nama kao društvu u kojima imamo, o tome sam već napravio tu, ja, moj prijatelj godišnji sjedi koji me
napao zbog toga, sam 50 godina rekao da jedna od naših najgorih struktura su naši poduzetnici. Ne? Mi nemamo poduzetništva, ne? Ali ne možemo ga ni imati. Ne? Kako da ga imamo? Ne? Poduzetništvo pretpostavlja da su nam očevi bili poduzetnici, djedovi bili poduzetnici, da imamo odnos prema radu, da nas gledaju na jedan pozitivan način. Prema tome, nije to, ta konstatacija nije kritika, to je samo konstatacija. Ne? To vrijeme pred nama će stvoriti jedno poduzetničko društvo i pogledajte naše regije, ne? Pa da li izlaze s traktorima Međimurci, ne? Pa nije ništa bolje nego nekima drugima, ne izlaze, ne? Da li mašu batinama kad izgube posao? Ne, traže se novi, ne? Da li smatraju da je to problem stečajnog upravitelja, ne? Da li otimaju automobile nekome, ne? Ne. Dakle, postoji odnos prema radu, ne. Ja samo govorim da način, vrijeme, povijest, tradicija je nešto što se ne dešava od danas do sutra ujutro. To su desetljeća, to je način mišljenja i ponašanja. Pa ja sam iz Karlobaga, mislim, nemojte mene, moji su Čačići su selo kraj Karlobaga, dakle, zadnji sam ko mi palo na pamet da ljude dijelim po tome, ne? Samo odnos prema sustavu, prema pravnoj državi, radna etika, poduzetnički mentalitet, pa zašto Međimurci, ne? Pa Međimurci zato jer su bili pečalbari oduvijek, ne? Išli su van, radili su, donosili su znanja, pokretali su male biznise. Zagorci već malo manje, Varaždinski kraj malo manje. Slavonci još malo manje, ne? Još malo manje. Mi hoće li se Slavonci popuniti ovdje, imamo i međutim mikrofon. Slavonci to jako dobro znaju. Bogat kraj, poljoprivredna, struktura gospodarstva, prihoda, ciklus privređivanja vezan na sjetvu, žetvu, dakle... Evo Slavonci. Da. Gospodin Ergoviću, što vi kažete na ovu tezu? I odmah konkretno pitanje, kad se govorimo o tim propisima, o birokraciji koja stvara probleme, znam da ste se svojedobno žalili na činjenicu da u Hrvatskoj se već neko vrijeme ne može variti i eksploatirati pijesak, šljunak iz naših rijeka, pa onda to kupujemo i uzmemo iz Srbije. Htio bih prvo reći da su Slavonci jako bijedni, da pravih Slavonaca je malo zato što se struktura stalno mijenja, kroz povijest sad na kraju su nam došli Posavci i mislim prvo o Slavoncima, a što se tiče ovih propisa različitih, mi smo u zadnjem periodu donosili različite zakonske propise i bilo je to često puta kao to traži Europska unija. I onda smo nedovoljno bili oprezni, pa smo tako donijeli mnoge propise koji su jednostavno neprovodivi. I mi imamo tako, to prvi potpredsjednik zna zakon o rudarstvu koji je neprovodiv. Imamo sad jedan apsurd da mi uvozimo u Hrvatsku dravski pijesak, iako znate da iz Srbije, iako znate da Srbi nemaju Dravu. Međutim, oni ga čekaju tamo na ulazu u Dunav, vade ga van i nama ga prodaju. Iz jednostavnog razloga što zakon o vodama je takav, ja znam da se on sad mijenja, takav je da je to nemoguće, da je nemoguće eksploatirati šljunak i pijesak iz riječnih tokova. Imamo problema sa sa transportom, zato što su te rijeke neplovne, i s druge strane nemamo taj resurs koji nam treba, radi se obilaznica oko Osijeka, radi se autoput prema Mađarskoj, evo nadamo se da će se to sad promijeniti. Da vidimo, dakle, dignite ruke, do vas će doći kolegica sa mikrofonom, eno imamo na onoj strani jedno pitanje, nakon toga nam se predstavite, budite kratki, jasni i koncizni, naravno adresirajte kome želite u stvari uputiti to pitanje. Slušamo vas. Dame i gospodo, ja sam Ivan Miloš iz Rijeke, kao poduzetnik sam se bavio poduzetništvom dugo godina u Riječkoj luci, sad sam zadnjih 10 godina voditelj i ekspert za izradu strateških projekata Europske unije, pa sam htio najprije informirati ukratko ovaj skup da je Europska unija na temelju naših istraživačkih rezultata promijenila svoju strategiju koja je bila na ulazu povezivanja prema Kini
na relaciji Black Sea, North Sea, u korist sada Adriatic Sea, Baltic Sea, gdje je riječka luka i riječki prometni prolaznost, ali očito mi nismo ni blizu onog što sad ova nesretna nikakva pruga ima, ne? Dakle, još 50% ima rezerve odnosno da sad. Dakle, sa malim pomacima, sa malom, relativno jeftinom rekonstrukcijom se da za 50% povećati kapacitet pruge sad, što omogućava udvostručenje kapaciteta rijeke, luke rijeka sad. Dakle, sa stanovišta racionalnosti, ovo što govori Siniša, tako to treba učiniti, sad treba napraviti ubrzanje, korekcije, a naravno raditi na ovom velikom projektu pa ostalo od Skradnika, to je neobično ime, nije Skradin, ne? Od Skradnika dalje nemamo definirano još do Rijeke i do Krka, ali sve do tada imamo odobrenja od Europske unije za, to je ušlo pipeline, za financiranje Gruzjanske. Sljedeće pitanje, da vas vidim, dignite ruku, evo imamo ovdje, slušamo vas. Dozvolite da pozdravim cijeli skup, posebno prvog potpredsjednika vlade, gospodina Čačića, kojeg neobično cijenim. Posebno mi se sviđa ovaj stil. I kad čujete najbolji pjesnik, ja ću se uvijek truditi. Vi ste na nesreću rijetki. Nije točno, nego ljudi malo to gledaju. A dozvolite, vi ste mi dali jednu mogućnost, cijenim naravno vrijeme, ja sam vlasnik hotela Ilica, pa mi dozvolite da vas pozovem u goste. Neću pustimo marketing, pređemo na... Dobro, hvala, dozvolite, mi smo poduzetnici. I sad da vam kažem, vi ste bili ljubazni, spomenuli ste ovog gospodina Billa Clintona. Ima jedna sjajna nova knjiga od gospodina Clintona, zove se Natrag na posao. Pa bi ja bio slobodan da predložiti jednu ideju. Da vi pokrenete vašu sjajnu damu, ministricu vanjskih poslova, kao što radi i ministrica vanjskih poslova Amerike. To je akcenat na sklapanje trgovačkih ugovora sa drugim državama. Ako mi tu dozvolite slobodu, ja bih posebno volio da se, pošto sam predstavnik Crne Gore privredne komore, da pokušamo ponovo i te regionalne projekte, a naglasak je i prema Crne Gore. Hvala vam puno na gledu. Hvala i vama. Primit ćemo nekoliko pitanja u ovom bloku, da vidim imali još zainteresiranih. Jednu zanimljivu tablicu u toj knjizi, malo ljudi je možda to uočilo. Hrvatska je po infrastrukturi, dakle ne baš sasvim slučajno, 36. na svijetu, Slovenija 33. Ne? Dakle, da napravim ovu optiku o kojoj govorim, ne ja samo, ne nego puno nas ovdje, mi bi se digli za 10 mjesta. Samo sa optikom bi skočili recimo među prvih 25 na svijetu, što nije baš jako malo je stvari u kojima ste mi mogli biti. I ovo je 6. na svijetu. Dajte gospodinu Mudriniću mikrofon, vidim da klima glava, on je u prvom redu. Ne, samo konstatiram kad je već spomenuta knjiga, ne, malo pogledajte, to je dobra knjiga, ne, sa puno dobrih ideja i podataka. Evo i mikrofon, slušamo vaš komentar. Mislim, dobar dan svima i hvala prvom potpredsjedniku. Mi govorimo već 3 godine, govorimo o tome da imamo projekte spremne, kapital spremne, kooperante spremne i nismo bili u stanju stvoriti regulatorni okvir s kojim je moguće ulagati i osigurati minimalni povrat. Mislim da smo sada na tragu rješenja ovog problema. Mislim, a kad sam već uzeo mikrofon, mislim da je ponuđena povelja od Nacionalnog vijeća za konkurentnost vladi, ovoj vladi koja sad izgleda dobro razumije problematiku, da konačno zajedno stvorimo treći konsenzus oko zajedničke budućnosti hrvatskog društva. Dakle, zajednička budućnost, treći konsenzus, prvi nezavisnost, drugi EU i NATO, treći zajednička budućnost i da se odmaknemo od ovog mulja u kojoj se motamo već ova 2 desetljeća što se tiče nacionalnog razvoja. Hvala. Hvala vam lijepa, da malo i proširimo ovu temu danas i uključimo ponovo naše ostale paneliste. Gospođo Deranja, poduzetnica ste i to čini se isključivo u striktnom muškom biznisu. Metalurgija, cijevi, brodogradnja, solarni čelgi i fotonaponski, kako se kaže. Dakle, kako se snalazite, kako je danas biti poduzetnica u Hrvatskoj, koliko je njima u odnosu na Europsku uniju? Ja sam direktorica. Direktorica. Nisam vlasnica. Dobra. Pa meni je odlično super i ovdje u HUP-u sam predsjednica metalne industrije i koordinacije KRAP. Danas biti žena poduzetnica, ako imaš viziju i mogućnost pristupa sredstavima, nije nikakav bauk. Danas od ukupnog broja poduzetnika 30% su žene.
27% su rukovodeće žene, jedino je negdje 19% u nadzornom odboru. To kad gledamo tu statistiku, to nisu neke velike brojke, ne daju neki polet, međutim ako pogledamo barem 10 godina unazad, tada je bilo puno gora situacija. Danas je to normalno promišljanje, o ženama poduzetnicima se puno govori, Ministarstvo gospodarstva ima liniju za poticanje ženskog poduzetništva, HAMOR ima takve linije, postoje udruge žena poduzetnica. Znači, to je jedna tema gdje smo si našli svoje mjesto u društvu i mislim da razvitkom samog društva i ostalih kolega u muškom poduzetništvu razvijat će se i žensko. Ne znam koliko žena ima u šumarstvu, gospodine Jelčiću, ali znam da ima dosta problema. Čujem da vam Hrvatske šume dižu cijene trupaca, hrastovina, bukovina, pa opet se vraćamo na onu tezu, trebaju javno poduzeće unutarnjim restrukturiranjem podnijeti dio udara globalne krize ili treba se prevaliti na proizvođače, na vas? Razgovaramo i mislim da je to najbolji put. Dakle, sa Hrvatskim šumama, drvna industrija, mogu reći kratko samo što je drvna industrija i možda na tu temu bi želio svako reći da po meni dvije stvari danas o kojima se premalo govori i koje su prevažne, a to je izvoz i proaktivne industrijske politike. Dakle, apsolutno podržamo vladu da na prvom mjestu treba biti energetika, energetski sektor, to je apsolutno ispravno podržavamo, ali isto tako proaktivne industrijske politike koje će podržati one tvrtke, odnosno one sektore koje su bazirane na domaćim resursima, na domaćem znanju, koji ima izvozni proizvod, koji ima osvojeno ino tržište i tako dalje. Dakle, tu prije svega vidim poljoprivredno-prehrambenu industriju, drvnu industriju, metalnu industriju, elektroindustriju, pa čak i tekstilna industrija dijelom, iako ona većim dijelom glavnom posao, ali je izvoz orijentirana, radno intenzivna i tako dalje. Dakle, drvna industrija danas zapošljava izravno oko 25.500 zaposlenih, neizravno preko kooperacije još toliko, i obrt je dakle tu, dakle oko 50.000 bez Hrvatskih šuma. Za Hrvatskih šuma to je 60.000 zaposlenih ukupno. Dakle, smatram da taj sektor treba svakako održati. Prošle godine smo izvezli u vrijednosti roba na svjetsko tržište 964 milijuna dolara. Rast izvoza drvnog sektora prošle godine odnosno na prethodnu godinu bio 18%, ostvareni suficit 377 milijuna dolara. Dakle, same te brojke govore po sebi puno. Dakle, to je industrija koja ostvaruje neto izvoz, jer uvozna komponenta nama ispod 5%. Dakle, ona ima svoju vrijednost, tim više što je zasnovana na domaćem resursu, memoriji znanja, izvoznom proizvodu, osnovnom tržištu i tako dalje. Prema tome, smatram da jednim pametnim suodnosom sa Hrvatskim šumama trebamo svi učiniti to da održimo ovu industriju. Prije svega one proizvođače koje rade finalni proizvod, koji rade visoku dodanu vrijednost. Ja mogu reći, evo na primjer, u Spinvalsi radimo, mi smo najveći proizvođač namještaja iz masiva sa 500 zaposlenih, 20 godina smo na ino tržištu, imamo stalni rast, dakle teško se nosimo naravno sa izazovima koji su prisutni, ali se može i smatram da jednom dobrom podrškom i suradnjom sa Hrvatskim šumama možemo biti sektor koji će vrlo brzo ima veliki potencijal rasta, ogroman potencijal rasta. Finalni proizvod ima 7 do 10 puta više dodane vrijednosti u odnosu na trupac. Dakle, to znači 7 puta više zaposlenih, 7 puta više dohodaka, 7 puta više poreza, 7 puta više multiplikativnih efekata. Prema tome... Koliko vi ljudi zapošljavate, evo konkretno, Spinvalis? Spinvalis, dakle, prije privatizacije ima 217 zaposlenih, danas ima preko 500 zaposlenih i ukupno Spinvalis. Evo, to je najbolje. Htjeli ste s nama vezati? Govorio o njem. Vidjeli ste grafove, oni su potpuno jasni. Kad gledate trošak javnog sektora, on je na prosjeku jedne Slovenije koja nije loša, može bolje, ali nije loša, u tom dijelu. Znači, privredno govoreći, mislim da su bolje od nas financijski. Pitat ćemo gospodina Tedeschi, on ima velika akvizicija. Da, dobro, to je posao njega, taj čovjek na pola Slovenac ne može tako.
šalim se, ne, ali, dakle, vidjeli se šta je pravi trošak. Javne tvrtke trebaju restrukturirati, o tome nemamo šta razgovarati. Naravno da su to i šume, i vode, i ceste, i HAC, i HEP, i sve što imamo, o tome ne treba uopće govoriti. 28,5% je veća plaća u javnom sektoru nego u privatnom, mislim, tu ne treba ništa dodati. Naravno da je nešto više obrazovna struktura, ali rizik zadržavanja posla je beskonačno niži, naime ovdje je apsolutno, ovdje je potpuno ugroženo, ovdje je potpuno neupitan. Dakle, stvari treba, naravno, mijenjati. Drvna industrija je vjerojatno ona je drugi najveći izvoznik, ona je jedan od najvećih objektivno potencijala koje imamo. Ove promjene sa kojima se ide, mislim da se ne smije dozvoliti, mi ćemo se uključiti po prvi puta u povijesti Hrvatske gospodarstva, to malo ljudi zna, su sve industrije u Ministarstvu gospodarstva. I drvna industrija, to vjerojatno ni kolega ne zna. Sad smo sad, pravno znamo, ne? I građevinarstvo, sve je u istoj točci, jer zbog Evrope, ne? Jer ako hoćemo raditi industrijske politike, moramo imati objedinjene industrije, ne? Ako hoćemo i prehrambene. Dakle, ono na čemu se apsolutno mora insistirati je da final nema poskupljenje sirovine. Iz ovih razloga o kojim je ovdje bilo riječi. Mi imamo vrhunsko sirovine, ali ta poskupljenja mora imati restrukturiranje. Da, ukupno smanjenje troška Hrvatskih šuma da, ali kod ovog poskupljenja o kojem govorimo to ne može biti na finalu. Idemo prema kraju, gospodine Tedeschi. Čuli smo, dakle, komparaciju sa Slovenijom, vi ste veliki poduzetnik i u Hrvatskoj i u Sloveniji, znamo, dakle, akvizicija Droga Kolinska. Sad gledamo što se događa tamo, Janši 100.000 ljudi ide u štrajk, 10.000 izlaze na ulice, ista situacija kao i ovdje, priča o javnom sektoru i u rezanju javnog sektora, kako će to završiti? Što vi predviđate? Sigurno se da je nova slovenska vlada napravila sporazum sa sindikatima, neovisno tu što je čitav niz pohvala za vladu, ja sam više puta javno izrekao da bi još više odlučnosti i još kraćem roku, respektirajući da čitav niz odluka je potrebna promjena zakonske regulative. Neće biti promjena ako sve zainteresirane skupine ili svi dionici u društvu zauzmu poziciju da ne žele popustiti nimalo u onome što se nepopularno danas zove komfor, jer bi neko rekao da je to cinizam jer čitav niz ljudi vrlo loše živi, ali neovisno o tome nema razgovora kvalitetnika ako bilo ko u razgovore ulazi sa pozicije moja pozicija je cementirana i minimalno je takva, jer onda nije moguće napraviti promjenu. Nažalost, društvo je izuzetno opterećeno, svi oni što su događali, ne zadnjih 20 godina je puno duže. Svjedoci smo da su Slovenci uspjeli napraviti sporazum, koliko će on dugo držati vodu, tim prije što nije tajna da ima vrlo jednu složenu koaliciju, bitno složenju nego što je to koalicija danas u hrvatskoj vladi. Za vidjeti, njihova situacija nije sjajna. Naša iskustva za radom u Sloveniji što se tiče bilo kakvih birokratskih prepreka i rada javne uprave je izuzetno kvalitetna. Mi poslujemo i u Njemačkoj, ali tako poslujemo i veliki smo poslodavac u Srbiji, Bosni i Hercegovini i tako dalje. Slovenija sigurno ima, ako smije suditi po vlastnim iskustvima, najkvalitetnije institucije, ali daleko od toga da će vam prosječni građani Slovenije reći da je zadovoljan sa situacijom u Sloveniji, prije svega sa gospodarskom, koja je vrlo složena i Sloveniji predstoje restrukturiranje i najvećih državnih banaka i čitav niza poduzeća koji su putem cross-sharinga, odnosno međusobnog dioničarstva došla u jednu ulicu bez izlaza i danas Slovenija ih plaća danak velikom, visokom stupnju zatvorenosti i praktički ne želi da se privatizira značajni dio ekonomije, recimo na listi preporuka i u smjeru preporuka i politika Europske unije. Oni su jedan primjer danas.
neko je jedanput spomenuo, ako uspiju, onda će biti primjer kako se državni intervencionizam i kako se jedan državni nacionalizam u ekonomiji razvija u pozitivnom smjeru. Samo, nažalost, današnji rezultati ih demantiraju i oni će morati ići smjerom ubrzane privatizacije, tako da čitav niz nespretnosti, netransparentnosti, nesreće koje smo mi napravili i naše društvo danas nam daje u određenim segmentima čak i komparativne prednosti u odnosu na njih. Nešto slično je rekao i Slavoj Žižek, jel? Postojući na televiziji, imamo još nekoliko pitanja, slušamo vas. Predstavite nam se. Ja sam bio zove Karveko, bavimo se proizvodnjom dijetetskih proizvoda iz područja fitoterapije. Malo glasnije, molim vas. I izumima iz tog područja. Znači, dijetetski proizvodi, slušamo vas. Ovo se pitanje moje odnosi na gospodina potpredsjednika, gospodina Čačića. Ja sam pred ugovorom potpisom za Kinu, za velike količine robe. Ne čujemo vas, malo približite mikrofon. Pred ugovorom sam za potpisom za Kinu, sa svojima proizvodima za velike količine robe, pa ću morati uključiti još i neke druge firme. Međutim, naša se porezna uprava strašno uplašila ovih naređenja iz Zagreba. Oni su meni ovih dana naredili da sam ja morao registrirati još 10 proizvoda ove 2 godine i da sam morao proizvesti još 600.000 kuna i na to da moram platiti PDV i dati mi rješenje na to. A ja to nemam, mislim, šta je tim ljudima u poreznoj upravi, a one ne surađuju sa upravom iz Zagreba nikako. A onda moja firma propade i propade posao s Kinom. Evo, ja sam konio ovdje se nalazi 17 medalja, od toga 14 zlatnih. Zlatna kuna i zlatni globus. Gospodin Čačić je rekao da trebamo imati pamet. Pa imamo pamet i samo ugušena birokracija. Evo, hvala. Hvala vam lijepa. Konkretan primjer, konkretan problem. Duše na njega bi trebao govoriti ministar Linić, ali ovdje je prvi put taj sistem. Da, gledajte, znate da mi u istraživanje i razvoj ulažemo 0,8, da najuspješnije europske zemlje ulažu 3% društvenog proizvoda. Očito zaostajemo snažno, očito i porezni sustav nije tome prilagođen. O tome sam malo prigovorio. Nekakvi multiplikator, da, vam je recimo najveći vam je u Belgiji, na svaki euro 24 eura se vraća kroz inovacije i razvoja, a inače standard je negdje oko 14 puta. Dakle, da, to treba poticati, ali to je pitanje sustava, ne, to sasvim sigurno nećemo sad ovdje riješiti. Dobro, idemo prema samom kraju, ja bih volio prije kraja. Ali inače, sad smo potpisali sa Europskom unijom sad 2 granta na razini $1.200.000.000 eura za definiranje. Mi uopće nemamo mjerilo šta su nas inovacije, mi nemamo alate šta te inovacije donose, da bi uopće mogli zatražiti, ali ozbiljna su sredstva u europskim fondovima za to, da bi mogli sredstva povući, mi moramo uspostaviti neku vrstu sustava koji to prati. Evo, sad smo to počeli raditi pred 3 dana. Krešo, ne dižete ruku da se uključite u ovu raspravu, ja vas želim uključiti u ovu raspravu. Gospodarsko-socijalno vijeće, vidimo, nije zasjedalo zadnji put, sada se najavlja nova sjednica. Konkretno, što će se događati na njemu, kako će se sindikati postaviti u razgovorima o zakonu o radu, što će se događati sa onom produljenom primjenom pravnih pravila, da kolektivni ugovori vrijede sve do kraja pregovori, dakle, u nedelju. Hvala lijepa na prigodi, iako kao gost nisam se ni želio javljati, no ako je već poziv i prigoda je. Prvo, rekao bih što se tiče GSV-a, GSV preloše djeluje u ovom razdoblju, dijelom i zbog toga što nema volje za pravim dijalogom i za pravim partnerstvom, na što mi sa sindikalne strane izravno upozoravamo već dulje vremena. Nama na sindikalnoj strani, kad je riječ o vlasti, nedostaje sugovornik puno češće nego kad je riječ o privatnim poduzetnicima. U ovim trenucima je sasvim jasno jednako tako da se služi svim mogućim sredstvima snažnom uporabom baražne vatre da bi se sotoniziralo sindikate, pogotovo u pojedinim sektorima, i da bi se stvaralo očito nekakvo ozračje za razgovore koji tek trebaju uslijediti. Za razliku od Haga ili negdje drugdje, ovdje nitko neće odgovarati
po zapovjednoj odgovornosti zbog pretjerane uporabe topništva, a to se čini već posljednjih mjeseci vrlo intenzivno. Ono što želim reći, sindikati, kad je riječ primjerice o državnim tvrtkama, od veljače mjeseca traže razgovor sa vlasti, sa resornim ministrima, odgovora nema. Kad je riječ o Zakonu o radu, sindikati su tu izrazito jasni. Što se tiče izmjena Zakona o radu, kroz ovaj pokušaj vlasti da ga mijenja kroz Zakon o reprezentativnosti, sa sindikalne strane to proći neće. Kad je riječ o primjeni pravnih pravila, sindikati iz privatnog sektora vrlo jasno svjedoče i potvrđuju da produljena primjena pravnih pravila privatnom sektoru u načelu nije nikakav problem, jer se više manje redovito pregovara, redovito se i kolektivni ugovori ugovaraju tamo gdje sindikati djeluju. Međutim, ovaj rez koji se pokušava riješiti zbog nesposobnosti nekih pregovarača na drugim razinama, zapravo će se povratno najviše udariti upravo na ovaj privatni sektor, tamo gdje teško se dođe do ugovora, kad jednog dana odu, prelazit će se na pravilnike o radu, a na to sindikati jednako tako upozoruju. Dakle, GSV ne može biti mjesto koje se poima kao mjesto gdje će se socijalni partneri, dakle poslodavci i sindikati, više manje suglašavati sa onim što predlaže vlada, pa ako vlada nije dobila ono što je htjela, onda ne treba biti niti GSV-a. Dakle, u ovim slučajima GSV nikom ne može služiti kao smokvin list, niti kao pokriće, nije moglo niti ranije i neće ni u buduće. Sindikati pozivaju... Hoćete li doći na GSV? Danas će biti GSV u 3 sata. Prva točka, odnosno nulta točka, će biti upravo Jadran kamen i sva ona pitanja koja su se tamo otvarala. Ali ono što želim reći, sindikati, za razliku od ovog javnog poimanja ili javne poruke koje dolazi, neprekidno šalju poruku da jesu za dijalog, ali ne dijalog putem medija koji se vodi na način da visoko pozicionirani izvor iz vlade ili prvi potpredsjednik vlade ili ministar financija nešto poruče kroz medije, pa mi isto tako moramo odgovarati. Dakle, pitanje socijalnog dijaloga, pogotovo tripartitnog nacionalnog, znači susresti se na jednom mjestu, međusobno uvažavajuće razgovarati. Sindikati na to upozoravaju, takovog uvažavajućeg razgovora nema, umjesto toga imamo upravo tu javnu sotonizaciju i sindikata u pojedinom području, krivice radnika za hrpu toga što se dogodilo, a na kraju krajeva i dalje politizaciju istih državnih tvrtki što smo imali. Evo i odgovora ovdje iz panela, to će ujedno biti zaključak naše današnje rasprave, gospodine Ergoviću. Što se tiče rada socijalnih partnera, mi u Hrvatskoj udruzi poslodavaca isto smo skretali pozornost da su se neki zakoni donosili za koje nismo znali, a vrlo su bitni za poslodavce. I imali smo razgovore sa ministrima, dobili smo sada obećanje da će se to izbjegavati. Jednostavno su bilo je brzine, možda nesnalaženja i želje da se puno stvari promijene, pa evo u ovom kratkom roku to nekako možemo prihvatiti. U buduće mislimo da je jako važan socijalni dijalog. A što se tiče zakona o radu, mi u Hrvatskoj udruzi poslodavaca želimo reći da želimo da se zakon promijeni, ali u suglasnost svih socijalnih partnera. Ima puno članaka u tom zakonu koji su štetni za sve, i za zaposlene, i za poslodavce. Mi želimo da zakon o radu bude fleksibilan za poslodavce, da bude siguran za radnike. Ovaka nefleksibilnost nas dovodi u situaciju da neko koji je zaposlen jednostavno ima zabetoniranu situaciju, da tako kažem, on je siguran i zaštićen, a dobar radnik koji je otišao na ulicu iz poduzeća, koji je otišao u stečaj ili je bio negdje višak, jednostavno više teško može dobiti priliku da se ljudi zaposli, baš iz razloga te nefleksibilnosti. Gospođo Singer, Singer, prvi put predsjednik piše podsjetnik, ne zaboravi zaključnu misao. Slušamo vas, što vi nam kažete, kako će ovaj dijalog sindikata i poslodavaca i vlade u Hrvatskoj završiti? Kao u Sloveniji ili u Srednjoj? Mislim, oni nemaju izbora, u stvari moraju jednostavno razgovarati, prema tome taj razgovor mora naći svoju efikasnu formu. Ali ja bih htjela podsjetiti koja su dva velika problema u Hrvatskoj
koja su onda i tema za taj dijalog i razgovor između vlade, između poslovnog sektora i sindikata. Hrvatska ima premalo novih poslovnih pothvata. A mi radimo ovo game istraživanje od 2002. godine, odnos između poslovnih pothvata koji su pokrenuti zbog uočene prilike i onih koji su pokrenuti zbog očaja, zbog nužde, ljudi su ostali bez posla. U Hrvatskoj je 1,8, u Sloveniji je 7:1, a u Danskoj je 24:1. U zemljama gdje je taj odnos veći u korist onih koji poslovni pothvat pokreću zbog uočene prilike, veći je optimizam, dugoročniji horizont vođenja posla i sl. Prema tome, to je nešto o čemu regulatorni okvir također treba voditi računa. Drugi ogromni problem je, mi imamo premalo rastućih poduzeća. Ja bih ovdje htjela podsjetiti, danas je dan poduzetnika. Najveći poslodavac u Hrvatskoj su mikro i mala poduzeća. To znači poduzeća koja zapošljavaju do 49 zaposlenih. 50% zaposlenih svih u Hrvatskoj je u takvim poduzećima. Ako se dodaju i srednja poduzeća, onda je 68% svih zaposlenih u Hrvatskoj i to je slična situacija i u najrazvijenijim zemljama. Ako regulatorni okvir ne pomaže rastuća poduzeća i otežava ulazak u poduzetnički pothvat, onda je to prvi zadatak, o tome je govorio gospodin Šonje, ali tu imate istraživanja Svjetske banke, korupcije, konkurentnosti, poduzetništva, svi govore jedno te isto. U Hrvatskoj, znači u najrazvijenijim zemljama je učešće poduzetnih poduzeća, rastućih poduzeća koja su inovativna, je svega 9% i oni su svagdje elitistička manjina. U Hrvatskoj je samo 2 do 3%. I onda je tu pitanje i obrazovanja i prijenosa, istraživanja i razvoja u poslovni sektor i tako dalje. Ali ono što ja vidim kao problem, ove tri strukture zapravo rade u 3 vremenske dimenzije. Poslovni sektor radi unutar 1 godine, rezultat se mora pojaviti unutar 1 godine, jer je to godišnji financijski izvještaj i tako dalje. Političari, pa se izvinjavam, vi radite unutar 4 godine mandata, a mi koji smo na sveučilišta, za nas je beskonačnost. Mi možemo istraživati beskonačno da dođemo do rezultata. Ako se ta vremenska dimenzija ne fokusira u jednu točku, bit će nam teško. Jadan Maj, slušamo se. Potpredsjedniče, vaš završni stav. Ja se dugo godina zalažem da pokušamo razumjeti da javna uprava mora preći na projektni način rada i kad sam prvi put bio u vladi i kad sam bio župan i sad ponovno svaki put, to je isti problem. Niko nije u svojoj glavi uspio savladati taj mali detalj da treba na kraju dati rezultat. Ide, radi, mrlja, petlja, mislim. I jedino što ima u glavi da po mogućnosti nikad nije rezultat, jer ako nije dao rezultat, nema ni greške. I to je problem javne uprave, nažalost. Dakle, treba preći sa procesnog na projektni pristup i to su ove vremenske dimenzije o kojima vi govorite. A ovo sad samo sa GSV. GSV naravno na svoju ulogu, on je nužan. Što razvijenije bude društvo, komunikacija će biti bolja, greške su definitivno, poduzetnici će odrastati i sazrijevati, politika naravno isto tako, a ista situacija i sa sindikatem. Ono što su propusti vlade bili do sada, to je jako dobro rekao predsjednik HUP-a, gospodin Ergović, zbog želje da se neke stvari što brže naprave, preskakale su se neke stepenice koje se ne trebaju preskakati jer to nije dobro i ne vodi dobro, a to je recimo javna rasprava, to je cjelovita informacija, komunikacija sa oba dvije strane i sa poduzetnicima i sa sindikatima. Ta želja da se to čini nije baš sasvim nerazumljiva. Primjer vam je ovo sad ovaj napad koji smo imali prilike vidjeti neki dan po medijima o skoku plaća u javnom sektoru. Javne tvrtke su digle za 3% plaće, 60 milijuna samo u prva 3 mjeseca i vlada je kriva.
super, mislim. Šta to ima s vladom, ne? Prve uprave koje je postavila ova vlada su počele dolaziti u 3. mjesecu, neke još dolaze, ne? Prve su počele u 3. mjesecu, pa kak da odgovaraju za prethodna 3, ne? Malo teško, ne? I nakon toga, kad ja to velim u televiziji, onda nakon toga komentar na TV Nova je da potpredsjednik vlade pokušava prebaciti odgovornost. Pa ja ništa ne pokušavam, ja sam konstatiram činjenicu da su uprave došle u 3. mjesecu da ih možete početi mjeriti od 1.4. Dakle, njihov rezultat od 1.4. E sad, da su se uprave smijenile, a nisu, odmah po dolasku na vlast, nisu proceduralne mogle, bilo bi u tom smislu nešto bolje. Dakle, napor da se stvari naprave brže dovodi do grešaka na koje upozorava i Jergović i Severi, imaju pravo. Ali s druge strane, kad vi imate jednu situaciju koja je apsolutno suluda i da, kad HEP dobije stabilizaciju svog poslovanja za 20% da se poveća prihod, da se javi sindikat HEP koji potpisuje peticiju na Jelačić placu protiv toga, protestira protiv toga i poziva građane da se to spriječi, jer on se pita da li će to biti racionalno utrošeno, da se sindikat se pita, on vodi politiku, mislim, energetsku ove vlade, poziva građane, pa pazite, da li može iko ovdje sjedi, zamisliti da postoji privatna tvrtka koji će se prihod povećati za 20%, koja dobiva stabilnost poslovanja, ljudi radna mjesta, ako dolaze do restrukturiranja za otpremnine i sve što treba, da negdje neko ide potpisivati peticiju protiv toga, pa ko je tu lud? Zar je to sindikat? Da se to smije zvati sindikat? Pa šta je? Dakle, ljudi potpisuju peticiju protiv toga da je tvrtka bude financijski stabilna i da dobro posluje. Oni nisu sindikati, oni se bave nečim drugim. Oni pokušavaju biti politikari. Oni pokušavaju biti menadžeri, oni pokušavaju biti sve, samo ne sindikati. Tu je problem. Tu je problem. Ajmo raditi svaki svoj posao. Vlada nek se bavi politikom i strategijama i za to odgovara. Sindikat zaštitom radničkih prava i za to nek odgovara. Poslodavci nek odgovara za poslovne rezultate. Svaki nek radi svoj posao i to je jedan od problema ove zemlje, da brkamo kompetencije. I tu stajemo, imamo reakcija, ali nažalost jednostavno vremena više nemamo. Zaključnu misao cijelog današnjeg skupa daće nam vrlo kratko njegov glavni direktor, gospodin Davor Majnić. Ja bih prvo zahvalio panelistima na sudjelovanju u panelu i molim vam pljesak za naš